Poštovani gledatelji, pozdravljam vas u novom izdanju emisije Zlatna škatulja. U posljednjih 24 godine druga nedelja u kolovozu u znaku je proslave središnje žetvene svečanosti bunjevačkih Hrvata Dužijance. Prije toga svetkovina završetka žetve svake se godine proslavljala 15. kolovoza na Veliku Gospu. O povijesti ove manifestacije koja se slavi više od jednog stoljeća i koja je postala svojevrsnom institucijom, razgovaram s predsjednikom Udruge bunjevačkih Hrvata Dužijanca, u čijoj se organizaciji ona održava u posljednje 4 godine, prečasnim doktorom Andrijom Anišićem. Faljeni su prečasni i hvala što ste pristali biti naš gost. Navijeke, hvala lijepo. Konačno ću i ja doći u tu zlatnu škatulju. Evo, 1994. godine župnik ste u Subotičkoj župi Svetoga Roka u Keru, u kojoj je 4 desetljeća, od 1911. do 1951. godine, župnik bio svećenik Blaško Rajić. Zahvaljujući njemu je 1911. Dužijanca dotad samo narodni običaj zahvale Bogu za dobru žetvu koja je nastao na salašima, uobličena u crkvenu manifestaciju. Pa evo, vratite nas u povijest i upoznajte naše gledatelje s početcima održavanja Dužijance. Dobro, prvo ovo što ste spomenuli da je Blaško Rajić bio ovdje župnik 40 godina, zanimljivo je da je i njegov prethodnik Mokoša i Maćaš također bio 40 godina župnik ovdje, dakle svima koji su ovdje župnici suđeno je da budu dugo župnici, osim nažalost prečasnom Blašku Dekanju koji je 2 puta bio, ali vrlo, vrlo kratko. Evo ja sam već 23 godine, sada neki dan se napunilo 23 godine od kad sam župnik tu bio, a Blaško Rajić doista jeste bio 40 godina i naravno da je on ostavio duboke tragove i postavio duboke temelje ovoj župnoj zajednici, tako da je u isto vrijeme biti župnik u župi Svetog Roka i čast i odgovornost. Sjećam se na početku kad sam došao ovdje kako su dolazili neki ljudi iz tada vodeći u našoj zajednici da me savjetuju kako bi se ja trebao ponašati, jer ako ne tako, ako se ne budem tako ponašao, onda nisam dostojan da sjedim na stolici na kojoj je sjedio Blaško Rajić, tako da jeste odgovornost biti ovdje župnikom, ali je i velika čast, a meni je drago i nadam se da sam barem nešto učinio da bi nastavio ono što je on postavio kao čvrste temelje ove župne zajednice. Evo sada idemo na Dužijancu, dakle to je zanimljivo. Dakle, on je došao 1911. ovdje za župnika i odmah te godine je održana ta manifestacija, odnosno prva Dužijanca u crkvi. To znači da je on bio jako dobro upoznat sa običajem Dužijance koje su se slavile po našim salašima. Vjerujem da su osobito svečanije i izrazitije se slavile u nekim bogatijim obiteljima koji su bile veleposjednici, dakle imali više zemlje jer tamo je bilo i više posla i onda naravno i veće slavlje kada je taj posao završen. Ali znamo isto iz nekih dokumenata i to sam nedavno otkrio, neke rukopise koje on, mi to ne znam sigurno, ali vjerojatno započeo pisati u zatvoru u Budimpešti, odnosno u internaciji kada je bio za vrijeme Drugog svjetskog rata i onda naravno nije imao što raditi, onda je malo sigurno ove svoje uspomene evocirao i počeo je pisati, tako stigo je napisati 10 stranica, hvala Bogu nije dugo ostao tamo pa se vratio i nastavio raditi, ali tamo je zanimljivo da je napisao 2 rečenice o Dužijanci. Daću vam taj dokument poslije da ga možete prikazati, da je, piše 1912. i ove godine je održana Dužijanca kao i prošle godine u suradnji sa Katoličkim divojačkim društvom i onda priča o Katoličkom divojačkom društvu koje je zapravo bilo nositelj i organizator te manifestacije, naravno uz njegovu potporu. Ja vjerujem da se to u njegovom svećeničkom srcu rodila ideja da ono što živi kao narodni običaj ili kao običaj bunjevačkih Hrvata ovdje, da zahvaljuju Bogu na završetku žetve, da se to u njegovom svećeničkom srcu rodilo, pa što ne bismo to i u crkvi činili, jer je sveta misa, euharistija, izvorna, rekao bih, najbolja,
najbolja zahvala Bogu, jer riječ euharistein grčki upravo znači zahvaljivati. Tako da mislim da je to on učinio u dogovoru naravno sa katoličkim divočkim društvom i evo tako je 1911. u crkvi Svetog Roka održana ta prva dužijanca. Imamo šture izvještaje o tome, također možemo pronaći te kratke dokumente u Danici koje su zapisane, ali doista samo par rečenica da je održano. Dobro, zanimljivo je recimo u opisu te prve dužijance da su konjanici doneli jedan veliki vijenac od žita sa njive, i to je bila ta prva povorka i onda su ga stavili tu u crkvi negdje. Šteta što nemamo naravno fotografija i još manje nije ni bilo video zapisa, ali evo možemo dočarati kako je to bilo. I interesantan je podatak također da je istoga dana bilo u dvorani restorana ili što je to bio, ne znam da li je bio restoran ili što je hotel Pešta, to je bila najveća dvorana tada u gradu, da je održano kolo. Mislim da ne piše direktno Bandašicino kolo, zapravo to je to bilo. Dakle, ovo slavlje koje je bilo u crkvi, koje je upućeno Bogu kao zahvala za završetak žetve i naravno to je automatski i zahvala za kruh svagdašnje, da se prenelo onda i evo u tu dvoranu kao narodno veselje koje je evo ostalo sve do danas. Tako da dožijanca jeste i zahvala Bogu, mi sada ističemo udruzi da je to i pohvala čovjeku i njegovu radu, a naravno sastavni dio toga je na neki način i slavlje i veselje. Ima li to možda negdje zapisano ili je ostavljeno samo eto nama da zamislimo kako su izgledale te prve dužijance u obiteljima? Ja mislim da to možemo samo zamišljati. Ja sam isto zamišljao i mislim da sam ja u pravu kada tako pričam. Ali imamo sada dvije knjige, jer su isto tako dva naša čovjeka koje su vrlo zaslužna za dožijancu, to je Alojzije Stantić i Lazo Vojnić Hajduk, napisali iste godine, jedan na Ikavici, jedan na Jekavici, dvije knjige Obiteljska dožijanca, tako da tamo ima zanimljivih podataka, ima štarija, rekao bih, a ja ću ispričati svoju. Kad sam ja zamišljao kako to da je uopće došlo do ove dužijance ili do zahvale Bogu za završetak žetve, onda sam se vratio u ono vrijeme kada su naši preci ovdje doseljavali. Znamo da je jedna vreća skupina Bunjevaca, Hrvata ili bunjevačkih Hrvata doselila na ove krajeve 1686. A već su tu neki naši živjeli i vjerojatno su dojavili dobro je tu, ima plodne zemlje, ne tamo samo male parcelice u Kršnoj Hercegovini i u Dalmatinskoj Zagori, i vjerujem kada su oni prvi puta posijali pšenicu, sigurno ručno kako se onda radilo, i kada su onda gledali i pratili sve to kako to pšenica ovdje niče i raste i dozrijeva, kad su vidjeli zlatne klasove i poslije kada su u rukama držali, milovali to klasje i poslije zrna pšenice, da je spontano došlo: o Bože, hvala ti, kako milina, kako velika stvar da imamo ovako plodnu zemlju i da sad mi možemo ovdje proizvoditi pšenicu, odnosno žito koje će nam donositi kruh svagdašnji. Tako da mislim da je to bio proces, jer su naši preci bili vjerni Bogu, dakle bili su vjernici, bili su katolici, i zahvala je inače krepost, jedna od temeljnih i važnih kreposti svakoga čovjeka, a naravno kršćanina posebno. Uvijek trebamo zahvaljivati Bogu, ali i ljudima. I mislim da je to bilo to. Tako da su oni, onda kada je završena žetva, naravno, tu onda odmah možemo povezati kako je došlo i do toga da su Bandaš i Bandašica glavni. Zamislite, recimo, velike posjede zemlje, koliko je tamo trajao ris, taj ručno košenje žita, dugo, sigurno, i kad je završen veliki posao, da onda su oni došli izvijestiti gazdu, kao što mi imamo ovdje sada u slici na risarskoj večeri, da kažu: evo, ris je gotov, Bogu hvala, i
izvješćujemo vas i onda su predavali, Bandaš je predavao ovaj taj vijenac od žita domaćinu koji ga je okačio negdje ovaj, na kuću i onda je počelo slavlje. On je sigurno, oni su sigurno zahvalili Bogu i on je rekao Bogu hvala, to sam uvjeren, a onda je rekao i vama hvala. A ti koji su ga izvještavali, to su bili najbolji risarski par, dakle to se vidi kad imaš puno risara i risaruša koje, kao što sada činimo na našem takmičenju risara, koje je najbolji, koje je najjači ili najvještiji. Ovaj, usput samo sad dodajem, jako su se ovi zainteresirali zato i bili iznenađeni kada je Stipan Kujundžić, znamo, jamačno naš najbolji risar i koji ima najviše odličija na takmičenju risara, pričao kako se on priprema za ris. Naravno, onda su radili težačke poslove i to nije bio problem. A sada, kada ne radiš takve poslove koji su teški, izići samo na njivu i počet kositi, to baš nije lako, ne? I onda je on ispričao njima i meni je to bilo zanimljivo i ja sam ove godine to prvi put saznao da on trči, nabija kondiciju i vježba sa tegovima i tako da bi ojačale ruke, ne? Nevjerojatno, ne? Tako da, znači, bio je sigurno težak posao i bilo je gazdi jako važno, a naravno onda i drago da je jedan tako važan posao završen. Zato mi uvijek naglašavamo, dužijanca nije zahvala za kruh svagdašnji. Takvi slavlje ima puno. Ovo je baš specijalno zahvala za završetak žetve. Jer je taj jedan od najvažnijih sigurno poslova na salašima, na njivama, na poljima bio završen i onda Bogu hvala što je tako, to je naravno onda impliciralo, odnosno uključivalo i zahvalu Bogu što će biti kruva za sve, ne samo za te domaćine jer je sigurno i prodavao i onda već pšenicu drugima ili brašno. Evo, vratimo se sad malo u bližu prošlost. Godina 1968. značajna je po tome što je održana prva gradska dužijanca. Da, to je zanimljiva godina. Meni je draga. Dosta se neki spore oko toga da li je to bitna godina za povijest dužijance ili nije. Jer znamo kako je to organizirano, da je to bilo ne u povezanosti sa crkvom, nego da je to skupina ljudi se okupila ovaj, i predložila ajmo mi napraviti jednu manifestaciju. Ali kada sam ja malo čitao o povijesti, a iduće godine će biti malo više riječi o povijesti te manifestacije, onda možemo zaključiti da su to organizirali naši ljudi, bunjevački Hrvati, koji su se sigurno sastajali i jamačno i sa nekim župnikom, premda se to tada nije smjelo isticati, ovaj, jer bi onda blokirali to, kao što vidimo da je kasnije i blokirano na svoj način. Dakle, ta manifestacija je vrlo značajna u povijesti dužijance, jer je tada dužijanca izišla iz crkve na ulice našega grada. Tako da smo mogli ono bogatstvo toga običaja, makar u tom manifestativnom dijelu, ovaj, očitovati građanima Subotice, ali kako znamo da je tada bilo i do 100.000 sudionika, odnosno ovaj, gledatelja te manifestacije, sudionika te manifestacije, to znači da su dolazili sigurno ne samo iz okolnih naselja, nego i iz drugih gradova naše zemlje vidjeti tu manifestaciju. Tako da je mi bilježimo, pogotovo bilježimo 50 godina takmičenja risara. To je tada počelo i to se evo održalo sve do danas i udruga je to nastavila. Naravno, to su činili i ovi kad su se ujedinile, što će biti sljedeća tema vjerojatno, ovaj, ujedinjenje gradske i ove crkvene dužijance. Održalo se to takmičenje risara sve do danas i udruga također taj običaj drži. Tako da taj nam je moment osobito isto važan i obilježit ćemo ga iduće godine svečano kao i tu manifestaciju dužijance gradske. Što je bilo značajno, ono što sam ja zapamtio, to sad kaže, pa to nije bilo ništa, to je bilo ovaj, tako nešto, ali za mene je to bilo nešto veličanstveno da su od stadiona Bačke je išla ta
povorka koja je prikazivala, sjećam se to, traktori su vukli te prikolice velike, a na prikolicama je prikazan sav rad od pripreme zemlje do žetve. Naravno, nije bila vršalica tamo, ali je vršalica bila također u toj povorci, tako da to je za mene ovako sam imao proširene zjenice i velike oči kad sam to gledao. Vidi, kupiću kanjice, znam da sam, ne znam, sa sestrom ili s bratom bio, vidi kupića čukanjica, mi smo to radili na salašu i znali smo šta to znači. Jedna prikolica je to prikazivala i ručnu sjetvu, naravno, i posle i košenje, tako da to je bilo doista, doista predivno. Nažalost, takav oblik se nije dugo održao, jer su komunističke vlasti tadašnje brzo prepoznali u tome, tu je jako puno nacionalnog hrvatskog elementa i onda su to blokirali u tom obliku, ali održala se ta gradska dužijanca evo sve do 1993. kada su se ujedinile crkvena i gradska. 1993. je doista godina koja je zlatnim slovima upisana u povijest dužijanca i hvala Bogu, evo već smo stigli do srebrnog jubileja, iduće godine ćemo ga obilježiti, te zajedničke dužijance. To je, hvala Bogu, evo došle su te demokratske promjene i u našu zemlju i bilo je moguće održati zajednički dužijanc, odnosno bile splet okolnosti, jer je Subotica, mislim, onda prednjačila u tim demokratskim promjenama na čelu sa gradonačelnikom Jožefom Kasom i ljudima iz organizacije dužijanca iz Bunjevačkog kola, iz crkve, koji su sjeli i zajedno se dogovorili, ajmo zajedno, nema smisla da to sad bude više dvi dužijance nego da bude jedna. I evo od onda, evo pa sve do danas, zajednički organiziramo. Naravno, sada se malo promijenila situacija otkad imamo udrugu, jer je prestao onaj organizacijski odbor koji je tada imenovao gradonačelnik, naravno u dogovoru sa Hrvatskim kulturnim centrom, ali tada se išlo, neću reći po nacionalnom ključu, ali po nekom političkom ključu, gdje su morali biti različiti predstavnici u tom organizacijskom odboru, mnogi samo formalno da bi bili na popisu tih 30 članova. Sada toga više nema i gradonačelnici su, ovi bio je gospodin Magla i sada gospodin Laban, odahnuli, jer više neće, oni mora se brinuti i tako i sad slušati prigovore koga ste stavili, zašto ste ovog stavili, zašto ovog niste. Sada udruga organizira i doista zahvaljujem gradskim vlastima što su prepoznali u našoj udruzi onu vrednotu koja će biti sposobna organizirati dužijancu i ja vjerujem da je to sada i lakše i bolje nego što je prije bilo. Jer samo 7 članova ima organizacijski odbor koji se bira na 4 godine i koji zapravo onda sve organizira. Naravno da tih 7 članova imaju pod odbore za različita područja. Evo sad ćemo imati, imali smo već jedan veliki sastanak da se onda točno odredi ko će šta raditi, ko je zašto zadužen, ali je puno, puno lakše ovako raditi. Središnji likovi dužijance su bandaš i bandašica. Ja ističem, dakle, jesu tada bili oni koji su bili najvredniji i najbolji, jer koji je ugovarao, to se pretpostavljalo da je on imao oko sebe isto dobru ekipu, dobru bandu i oni su se išli nuditi, išli su pogađati, mislim da je kod gradske kuće bilo to pogađanje sa gazdama i to ćemo vidjeti sada i ove godine i svake godine imamo na Risarskoj večeri kako je to izgledalo, ne, od 10. od 12. i tako to je zanimljivo i stvarno su ti koji su bili najbolji mogli biti i vođe tim ostalim risarima i risarušama, tako da evo, a naravno da je ono kada je prešlo u crkvu da je to dobilo jednu drugačiju dimenziju. Naravno, nemamo, nažalost, nemamo pisane tragove kako je tada, su se tada birali bandaš i bandašica. Znamo samo da je to činilo Katoličko divoječko društvo.
ono je biralo bandaša i bandašicu. Kasnije kada je katoličko momačko društvo osnovano, onda su oni predlagali bandaša, a bandašicu katoličko divojačko društvo. Ovo je sada to radi katedralni župnik, ja mislim da dobro radi, premda neki kažu zašto ono mora uvijek birati, ali to da sad kažeš, aj sad organizacijski odbor ili ne znam, nekad je bilo tih koji, neki odbor koji je birao, to onda je bilo uvijek natezanje ko će biti, što će biti. Župnik monsignor Stjepan Beretić ima jasne kriterije ko može biti bandaš i bandašica. To su osobe koje su istaknute, ajde da tako kažem, bilo u crkvenom životu, bilo u društvenom životu naše hrvatske zajednice ovdje u našem gradu i okolici, i on kada mu padne oko na neke osobe, ako ih ne pozna unaprijed u tom smislu, onda pita, sjećam se da i mene za neke pitao i tako, i onda kad provjeri da li odgovaraju tim kriterijima, da su dobri vjernici i da evo podržavaju, odnosno da sudjeluju u aktivnom životu naše hrvatske zajednice ovdje, onda ih ide pitati, odnosno njih i roditelje, i onda ako prihvate, onda ostaju. Nije baš lako, evo sad je priznao monsignor Beretić da ove godine, mislim da je dobio 2 košara, kako on kaže, od bandašice. Nisu uvijek u mogućnosti ili niti žele uvijek, dakle to će biti sigurno u budućnosti jedan malo veći problem, možda u gradu ne, ali evo po selima je već veliki problem ko će biti bandaš i bandašica. Jučer sam bio na Dužijanci u Mirgešu, u Ljutobu, i tamo su bili djeca. I samo su ta djeca bili bandaš i bandašica, znači nije bilo nikog drugog. Ne postoji ni u zainteresiranost ili... Da, znači u jednom tako manjem naselju i ima sigurno manje mladih i tako, ali i ono gdje ima nisu zainteresirani. To mi je, sad nisam je zapamtio ime, gospođa koja je aktivna u Bajmoku i koja evo pomaže župniku u organizaciji Dužijance, ona je rekla da je kad je čula, ona kaže župnik ne može nikog pronaći, kako ne može, rekla je ja ću pronaći, i onda nam je svjedočila to tamo na ručku poslije Dužijance. U 15 obitelji sam bila gdje znam da ima mladih koji bi mogli biti bandaš i bandašica, ne? I svi su odbili. I onda je na kraju u 16. obitelji pronašla jedne koji su tek završili 8. razred, ali su se prihvatili, a ovdje su bila djeca. Tako da mi inzistiramo na tom u udruzi, ne samo mi, nego naravno to je opće mišljenje, da Dužijance nema bez bandaša i bandašice. Jer zahvala za kruh svagdašnji ili za plodove zemlje postoji u čitavoj katoličkoj crkvi. Obično se u jesen to slavi dan zahvalnosti, i kod nas u šokačkim župama mi imamo Dužijance, pa onda nemamo to, ali neki i ovdje, čak i u gradu ima, dakle, dan zahvalnosti, ali to nije Dužijanca, to možemo zahvaljivati, trebamo zahvaljivati Bogu na plodovima zemlje, ali Dužijanca može samo biti onda ako ima bandaša i bandašice. Tako da sam ja juče ohrabrio ove u Ljutovu, u Mirgešu, i rekao sam super, ovo je Dužijanca jer imate bandaša i bandašicu, ali nije problem što su djeca i neka su ulogu bandaša i bandašice u ratnim godinama i odmah ono neposredno u komunističkom režimu bila djeca, da ne bi nastradali ovi odrasli, a ta djeca će i narasti, pa onda će možda oni se sjetiti, a mi smo bili mali bandaš i bandašica, pa zašto ne bi bili veliki, ne? Tako da ima nade. Da, daj Bože da bude tako. Da. Poštovani gledatelji, čuli ste prvi dio razgovora s predsjednikom Udruge bunjevačkih Hrvata Dužijanca, u čijoj se organizaciji ona održava u posljednje 4 godine, prečasnim doktorom Andrijom Anišićem, župnikom župe Svetoga Roka u Subotici. Reprizu emisije možete pogledati u nedjelju od 17.30 i utorak od 13.30. Moje ime je Ivana Petrekanić-Sić i srdačno vas pozdravljam.